Žene kao anđeli nadvijeni nad Pulom, Varaždinom, Siskom, Hrvatskom Kostajnicom, Karlovcem i Zagrebom dio su fantazije nadrealnih motiva i zvijezde vodilje u stvaralaštvu Marine i Danijela Pavlića. Kako već crtam dugi niz godina, kad sam krenuo ovih crteže, ove ilustracije, Marina je sjedila pokraj mene i počela da ja pokušam. I onda tako je to krenulo i na kraju sam skužio, zapravo i ona je shvatila da je čak puno bolja u nekim stvarima od mene u likovnosti, tako da smo na neki način, njoj je to bilo iznenađenje, a otkrili smo još jedan talent. Tako da smo jedne druge nadopunjavali. I tako je nastala i ova izložba, uglavnom, evo kažem, podjednako. Ja sam dosta ovako ilustracije radio i sa nekim svojim backgroundom prepoznatljivim, dok je ona radila na svoj način, tako da smo pokušali dva različita stila ujediniti u jedan. I tako su nastale ove Svijet žena. Danijel Pavlić nije nepoznat ljubiteljima likovne umjetnosti. Upoznali su već njegove likovne i video instalacije, urbane performanse, grafite, omote albuma rock bendova, ali i fotografije. Sada se publici predstavio s 20-ak crteža nastalih u protekla 3 mjeseca. Ja bih rekao da je to nekako neki način tajnovitost gradova, tako da još imamo neke gradove koje još tu nismo izložili, ali nekako kako smo prolazili kroz Hrvatsku, pogotovo ove godine, kako smo imali goste iz Burijatije, kako smo posjećivali pojedine gradove, tako smo na neki način željeli da zapišemo nekako kao neki spomenar u biti gradova. Tako da je to nekako upleteno sve, mislim teško je za objasniti, ali smo na neki način upleli sve to kao jednu uspomenu u biti. Postavljena u Sisku uoči Valentinova, njihova je izložba i mali podsjetnik na jednu veliku ljubavnu priču, koje ni 3000 km nisu bili prepreka. Naime, psihologinja Marina Kareva, danas Pavlić, zbog ljubavi je Rusiju zamijenila Hrvatskom, a Nižni Novgorod Hrvatskom Kostajnicom. Marinu se upoznao na jednom festivalu i evo mi smo sad i ovjekovječili tu ljubav sa brakom. Da, ona iz Rusije, evo, njoj je to jedan novi svijet u biti i rekao bi na jedan način jedan izazov u biti kako se uklopiti iz jednog velikog grada koji je duplo veći od Zagreba. I sad živimo u Hrvatskoj Kostajnici koja je ne mogu uopće usporediti sa gradom, budući da je jako malena, ali ne smijem reći tako. Da, evo, to je izazov. Također kao i ova izložba koja je na neki način izazov i ja se nadam da ćemo još prirediti još u budućnosti mnogo još iznenađenja što se tiče ovako i svijeta umjetnosti, jer evo tako, spojile se dvije duše. Sa allroundama im se u postavu izložbe pridružio i sumještanin Antun Pavičić, koji ih je u prelijepom prirodnom okruženju Hrvatske Kostajnice počeo pronalaziti prije 3 godine. Danas kaže kako su allrounde jedan od najljepših hobija vezanih uz prirodu. Kad dođete u šumu, taj komad drveta mora naći vas kao autora i znači jednim pogledom, kad pogledate u taj komad, tu granu, taj panj ili naplavak nekakav na vodi, vi u prvom momentu morate prepoznati koji je potencijal tog komada, šta se iz njega može izvući. Ako to ne vidite na prvi pogled, nema figure. Pavičić većinu svoga vremena provodi uz Unu, tako da uz njene prirodne ljepote i neiscrpno vrelo motiva, upravo u blizini te rijeke otkriva postojanje allrounda u prirodi. Ona mitološki vuče u povijest, nekad je po predavanjima, po pričama, priroda je navodno zarobila dijelove ljudskog tijela ili životinje u drvo i obložila korom i zaustavila njihov daljnji rast. Sad, čovjek koji ima osjećaj da prepozna tu neku životinju ili taj oblik, znači jednostavnim kraćenjem grana, skidanjem kore, upotrebom noža, rašpe, šmirgla, finalizira se taj nekakav oblik. I često puta se i pita da li je veći umjetnik priroda ili osoba koja je primijetila neku figuru, oslobodila je te kore i dala je novi život. Nije ih lako pronaći, kao da se skrivaju dok ih tražim, kaže ovaj zaljubljenik u prirodu i Unu, ali i dodaje kako su mu upravo allrounde pomogle pronaći novu ljepotu prirode. Najlakše se pronađe, znači, neobaveznim jednim šetanjem kroz šumu i jednim relaksirajućim hodom. Jednostavno, šetajući kroz šumu, gledajući, vama oko zapne za komad drveta, za odbačenu granu
iz koje možete izvući i prepoznati nekakvu figuru. Al Raune uz tek male intervencije postaju umjetničko djelo, a njegovi sumještani prvi će ih puta moći vidjeti uskoro. Naime, nakon što je uoči Valentinova postavljena u Sisku, uoči Dana žena izložba će se moći pogledati i u Hrvatskoj Kostajnici.